to se smatra velikom drskošću i velikom liturgijskom nesvješću. Veliko je snishođanje Božje, vjerujte, da bi se liturgija odslužila. To je veliko snishođanje, kako ga nazivamo, krajnjim snishođanjem. Tražiti od Gospoda da snishodi mimo liturgije, a to jeste kad tražimo da se putir vrati pošto se narod pričestio, to može biti opravdano samo ako je izuzetna situacija, ako su nas lavovi gonili i ako su nas mučenici držali okovani. Dakle, moramo biti oprezni, jer ako budemo navikavali narod, ovdje se stvar tiče roditelja, ako roditelje budemo navikavali da djecu dovode kad se njima hoće i po nekom njihovom liturgijskom tajmingu, mi roditelje, prije svega mi sveštenici, uvodimo ih u zabludu. Dakle, vrlo je važno da to budu izuzeci, nikako pravila, jer takvo pričešće sigurno je, neće biti na blagoslov, nego na sud ili osud. Evo danas, u blagoslovog praznika i na mogu mati igumanije, ja pravo da vam kažem kao sveštenik, ne bih tako, ali mati igumanije ovdje ima smjelost pred svetim Arsenijem i pred nama sveštenicima, pa ćemo napraviti izuzetek. A majku, hrišćanku, molimo da ovo bude uz Božju pomoć posljednji put da se putir vraća zbog nje i zbog njene djece, nego i da ona i njena djeca budu u hramu kad je vrijeme pričešća, da bi i ona i njena djeca imali Božji blagoslov i blagoslov svete Fevronije, koja ne samo što nije kasnila, nego nije izlazila iz hrama, koja je preticala blagoslov Božji, a ne kasnila da ga primi. Počet. Priđe se. Mnogo važno. To je minimum liturgijske kulture. Nismo navikli, znate i sami, da dolazimo pred kraj na liturgiju, da se pričešćujemo, da odlazimo prije nego što se liturgija završi. To je, braćo i sestre, sve vrlo, vrlo opasno. Vrlo opasno i vrlo rizično. I krajnje neblagoslovno. Slava ti Bože, slava ti Bože, slava ti Bože.